Košarkašice Jedinstva ove godine obilježavaju 35 godina od historijskog uspjeha BH Košarke, osvajanja titule prvaka Evrope, ali i 75 godina od osnivanja, odnosno rada ovog kluba. Tim povodom, jučer je održana preskonferencija na kojoj smo mogli čuti da će danas u Narodnom pozorištu Tuzla biti prikazan dokumentarni film koji naravno tematizira ove teme, a mi ćemo svakako opširno u nastavku o svemu govoriti u našem studiju. Naša gošća je Mara Lakić-Brčaninović, predsjednica Skupštine Košarkaškog kluba Jedinstvo. Čestitke na svim ovim godinama jubileju i evo, dobrodošli u naš jutarnji program. Hvala na čestitkama, stvarno su ovako divne ovaj godine i dugačka tradicija i hvala vam na pozivu. Spomenula sam presicu u uvodu, jučer smo pratili tu preskonferenciju i naravno na taj način informisali naše sugrađane kako će to biti obilježeno. U uvodu ste odmah kazali da je to bilo kao jučer. Je li tako isto mislite i sada? Pa evo, kažem, baš dugačak je period, 35 godina, baš ovako kad čovjek kaže nije mali period, ali vjerujte kao da je jučer bilo i ja to često spominjem, kad uđete u Majdan, ja bar kad uđem u Majdan, dvorana je uvijek bila puna i nekako ta publika je s nama živjela i ti 35 godina kao da juče bilo. I naravno, uvijek kažem, vrhunski rezultati su ostaju vječni i vječno zapisani. Evo, mi to proslavljamo uvijek kad su ovako ove godine, a naravno i prije one godine koje nisu, kažemo, hajde da kažemo okrugle, obilježimo, ali evo danas hoćemo baš ti 35 godina i da prikažemo dokumentarni film koji treba da bude, ja mislim, više vjetar u leđa ovim mlađim generacijama, da i one shvate da možda mogu sutra biti vrhunske. Tokom jučerašnje preskonferencije, evo i uvijek nekako kada su obilježavanja ovog tipa, spomenete i trenera i ostale igračice koje su bile u tom timu, koje su svaka na svoj način doprinijele da evo imate ovakve rezultate i da se vratite kao pobjednici. Pa svakako, nažalost, među nama, ja uvijek kažem, tvorac svih ovih rezultata i vrhunski naši i svih nas koji smo postale vrhunske igračice, svakako trener Mihajlo Vuković koji, nažalost, nije među nama, ali njegova djela ostaju, znači, zapisana vječno i moram da kažem, pored što je bio vrhunski stručnjak, bio je vrhunski čovjek i to jedno bez drugoga, vjerujte, ne može. I to je pokazao i u Španiji, gdje god je bio i ja sam ponosna i mi smo ponosni da je takav čovjek bio s nama u našem životu i da smo uspjeli napraviti rezultate. Svakako nezastavljeno i Zdravko Dugonjić, pomoćni trener koji je uvijek bio desna ruka trenera Mihajla Vukovića i svi članovi našeg upravnog odbora koji su stvarno funkcionisali fantastično. I građani Tuzle, ja uvijek kažem, publika je ta zbog koje smo mi tu i oni su zbog nas, koja je bila naš šesti igrač, koja je nas je nosila pogotovo na domaću utakmicu, a uvijek su nas pratili gdje smo igrali mani, pa evo i ta utakmica u Firenci. A svakako voljela bi nabrojiti igračice koje su bile prvakinje Evrope, nezastavljeno je to, znači to su i mlađe igračice, prvo ću njih da nabrojim, recimo Vesna Pođane koja je trenutno u Turskoj, Zvana Zvizić koja je u Italiji, Jadranka Savić koja je tu u Tuzli, Smilja Rađenović koja je u Banja Luci, Dragana Jevtić koja je u Bijeljini, Zorica Dragičević koja je u Novom Sadu, Stojanka Došić koja je u Novom Bečeju, Naida Hot koja je u Lincu kod Beča, Raza Mujanović koja je u Sarajevu i evo ja koja sam na relaciji Tuzla. Evo, nekad ne možete birati, jednostavno neke stvari se dešavaju i tako, ali evo, to su djevojke koje su osvojile te titulu i koji su naravno i prihodnih godina i narednih godina bile tu i vrijedno je i treba da ih se spomenu i kažem, to je ono što krasi ovaj klub. Ono što je poznato jeste da je Jedinstvo uvijek nekako bilo u samom vrhu jugoslovenske košarke, pa evo da podsjetimo i na ove druge titule, tri titule prvaka Jugoslavije, dvije titule kupa i još dosta toga. Pa jeste, evo nekako ta prva titula koju smo osvojili kada smo igrali protiv Crvene zvijezde iz Beograda, možda mnogi nisu očekivali, ja mislim da je Crvena zvijezda bila favorit u toj majstorici, ali evo ja se sjećam, nadam ne možete svi utakmica i rezultata, ali evo nekako ta utakmica 73-70 je bila onako prva titula i možda kažem kad prvu titulu osvojite nekako je najdraža, a onda poslije jednostavno svi hoće da vas pobjede, skinu znači sa trona i ta titula je ostala ovako u pamćenju, vjerujte, naša dvorana je uvijek bila puna, Majdan je uvijek bio pun za sve utakmice,
ali ta utakmica, ja mislim da je bilo, da je bilo dva medana, da je bila puna, toliko je naše publike ostalo van terena, van medana, a dvorana je bila krcata, ja sam u trenutku mislila da će bila počne da padaju u teren. Mislim, stvarno je bilo fantastično i taj osjećaj koji imate, upravo ono što kažem, vi igrate za publiku, publika je došla zbog vas i nekako taj huk tih navijača i danas dan ja to osjetim kad uđem u Majdan. Osim evo što je publika aktuelna, aktuelne su naravno i mlađi naraštaj gdje ste evo prenosili godinama unazad vaše znanje nesebično, dakle na naše sugrađanke, da one mogu nastaviti i biti na kraju nasljednici ovakvih rezultata i osvajati značajne rezultate i titule. Pa svakako nekako moja misija, evo možda nekad i neplanski neke stvari se odrade i urade, je bilo da pomognem, da dam sebe, da nesebično stvarno, jer neko je i za nas to radio, znate, mislim, moramo prenositi s koljena na koljeno, ne smijemo biti sebični, zaslužuju naše djevojčice da im damo i poklonimo i pažnju, da svoj način rada, naravno sad je drugačije, morate se i prilagoditi ovom vremenu, da klub postoji, nažalost, nemamo nekih rezultata, ali bitno je da je klub opstao. Zato je ste ovih 75 godina prenosili. Da, naravno, neko je to prije 75 godina, imamo obavezu, znači da prenosimo s koljena na koljena, da to dok je svijeta i vijeka jedinstvo postoji i da ove naše djevojčice imaju klub gdje će trenirati, da one shvate, možda još uvijek te mlade, danas je puno informacija, ne shvate u kakvom klubu igraju i šta znači biti prvak Evrope. I evo večerašnja obilježavanja, ovaj film vjerovatno će i malo otvoriti i drugačiju viziju da shvate u kom klubu igraju i meni je zadovoljstvo i ja stvarno nemam taj problem da prenosim svoje znanje i koliko naravno neko želi i da razgovaramo i da se trudimo da opstanemo i da, kažem, narednim generacijama damo neku misiju koja će i voditi kroz budućnost u košarci. I evo na kraju da podsjetimo u stvari na dokumentarni film i sadržaj isto kada publika može doći do Narodnog pozorišta, u koliko sati je premijera? Evo večeras u 18 sati je znači premijera dokumentarnog filma Košarkaš klub Jedinstvo i evo građani su pozvani da dođu otvorenog karaktera i bilo mi stvarno zadovoljstvo da pozorište bude puno jer mislim da građani Tuzle stvarno su zaslužni za ovaj uspjeh. Naravno možda nema puno tih građana koji su u to vrijeme bili, nažalost, ali evo, znači, mlađe generacije da dođu, da vide, da osjete taj osjećaj kako je biti prvak Evrope. Hvala puno na izdvojenom vremenu i svakako na svim ovim godinama rada i svem ovome što doprinosite kada je u pitanju naša zajednica razvoja, posebno sport i zdrav život. Hvala i vama na pozivu i hvala RTV7 koji je uvijek uz nas, evo, kako ja radim i prije i naredni sigurno period da ćete biti s nama, to je velika stvar i hvala svim medijima koji se stvarno trude da pomognu Jedinstvu i svim drugim klubovima, jer to je veoma bitna stvar, moramo biti pozitivni, moramo davati jednim drugima tu jednu nesebičnu saradnju koja sigurno dobro dođe svima nama. A ja ću samo na kraju još jednom podsjetiti da smo se dogovorili da dokumentarni film nakon premijere u Narodnom pozorištu ste proslijedili i medijskim kućama, prvenstveno evo i našoj, pa ćemo to moći pustiti u našem programu za sve oni koji ne budu u prilici pogledati svakako, tamo. Svakako, hvala vam na tome.